Prvo, dio čišćenja u tramvajima se radi što se tiče iz internih kapaciteta od zaposlenika, a dio se radi od strane vanjske tvrtke. Ovaj natječaj koji je raspisan nije nikakvo novo outsourcing. Znači, to je tako bilo zadnjih oho godina. Znači, ne idemo u trendu većeg outsourcinga, nego idemo u trendu većeg insourcinga. Međutim, trenutno, da podsjetim, ZET-ovi holding su dvije različite tvrtke. Jel? Tako da, u tom smislu, trenutno kapaciteti su takvi da u ZET-u nije moguće osigurati u ovom trenutku takvu uslugu iznutra. Ali nismo išli u smjeru većeg outsourcinga, nego gledamo kako da što više, što radimo isto tako u holdingu, pa sjetite se sa glomaznim otpadom. Što više usluga koje su radile vanjske privatne tvrtke, sada rade gradske tvrtke. Tako, kad možemo to gledati od gradskih groblja do čistoće pa nadalje.